Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Petnaeste godine vladanja cara Tiberija, dok je upravitelj Judeje bio Poncije Pilat, tetrah Galileje Herod, a njegov brat Filip tetrah Itureje iz zemlje Rahotisijske, Lizanije tetrah Abilere, za velikog svećenika Ane i Kajfe, dođe riječ Božja Ivanu, sinu Zaharinu u pustinji. On obiđe svu okolicu Jordansku propovjedajući obraćeničko krštenje na otpuštenje grijeha, kao što je pisano u knjizi besjeda Izaije proroka. Glas viče u pustinji: pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Svaka dolina nek se ispuni, svaka gora i brežuljak neka se slegne. Što je krivudavo, neka se izravna, a hrapavi putovi neka se izglade. I svako će tijelo vidjeti spasenje Božije. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, današnji evanđeoski odlomak kojeg smo upravo čuli, kao da se ne uklapa dovoljno u ovo vrijeme došašća. Još uvijek su na snazi ove nesretne mjere koje nam sigurno barem u nekom obliku otežavaju način kako smo do sadašnjih godina navikli obilježavati došašće. To su vesela okupljanja. Mnogi već su i planirali i u svojim organizacijama, jer već gdje jesu, razne oblike večernjih ugodnih druženja. Ta druženja znaju biti prožeta pjesmom, plesom, gozbom, pijenjem. I netko se razveseli, a netko, nažalost, pređe mjeru. Svakako, i onima koji imaju mjeru i onima koji, nažalost, nemaju mjeru, ovo evanđelje na određen način ne odgovara. Jer bi ovo evanđelje puno konkretnije bilo prihvatljivo u vrijeme korizme, u kojem nema ni u običaju, a ni u odredbama mogućnosti prevelikog opuštanja, veselja, pjesme, druženja. Korizma se ipak nametnula kao vrijeme ozbiljnosti. Ali vidite, i došašće ima neke svoje oblike ozbiljnosti. I došašće na određen način upozorava. I došašće nam želi staviti pred oči vrijednosti za koje se valja žrtvovati. Vrijednosti u kojima treba biti malo ozbiljniji. Zašto Ivan Krstitelj sluša glas Gospodnji i da propovijeda obraćenje? Čuli smo ovdje obraćeničko krštenje. Moramo znati da u ono vrijeme posebice jedna molitvena zajednica koji su se zvali Eseni, imala je poprilično naglašen oblik pokore. A i sami Židovi prije molitve imaju obred čišćenja, čišćenja ruku, čišćenja tijela, čišćenja prostorija. I to nije što bi gosti rekli, nego iskreno čišćenje da u čistoći duše i tijela proslave velike blagdane. I oni imaju u ovo vrijeme blagdan Hanuke, blagdan svjetla. Obraćenje, brate i sestro, nije samo pridržano nekom vremenu. Obraćenje je nešto što se stavlja kao izazov i u najsvečanije dane. Oprez, pozornost, pokazivanje poštovanja prema vrijednostima,
Znak je u kojem ne da se uništava veselje, nego se tom veselju daje pravo značenje. A pravo značenje je da nakon tog veselja se ljudi bolje povežu. Da ljudi nakon takvih veselja jedni druge više poštuju. Da jedni druge ljube. Izmirenje s Bogom nužno sa sobom vodi ka izmirenju s čovjekom. S Bogom ćemo se puno lakše pomiriti, jer Bog je milosrdan i Bog želi izmirenje i Bog često prelazi preko mnogih naših pogrešaka, ali čovjek ne. Čovjek pamti, pamti nekad nešto s razlogom, ali nekad i bez razloga. Ako u ova vremena slavlja nisu način bolje komunikacije, boljeg povezivanja, boljeg suživljenja, onda ta slavlja postaju samo mogućnost velike potrošnje ili mogućnost pokazivanja ega. Jer netko će, ako nije kroz slavlje uspostavio bolji odnos nego što ga ima, nakon slavlja neko će reći, ja sam ti to slavlje pripremio, a ti si nezahvalan. A neko će drugi reći, ja sam ti na tom slavlju sudjelovao, a ti mi nisi zbog toga zahvalio. I od slavljeničkog dijela imamo još veću svađu. To nam ne treba, brate i sestra. Druga svijeća adventskog vijenca, kojeg mnogi rado pale, koji se mnogi tome rado vesele, ima jako lijepo ime, a to je mir. Mir u duši, u sebi, mir među ljudima, da bi se lakše uspostavila mir s Bogom. Zato pokušajmo, brate i sestro, slijediti smjer kojeg nam stavlja glas u pustinji Ivan Krstitelj. Među svim poklonima koje pokušavamo planirati u ovo naredno vrijeme, sa ili bez zabrane, sa ili bez ograničenja, nastojimo prvenstveno darovati dobro srce, dobru dušu, dobro biće. Sve drugo će, brate i sestro, proći. Djeco, gdje su vam pokloni od prošle godine? I se sjećate, neke su pokloni već davno na našem deponiju ili negdje drugo bačeni. Evo, dječak mi potvrđuje. Nadam se da potvrđuje, tako? Je. Evo ga. Znači, pokloni koji su se prošle godine davali, već su zaboravljeni. Već počinje potražnja, a gdje su novi pokloni? Ajmo pogledati prošlogodišnje reklame. Reklamiraju se najnoviji mobiteli, najnoviji kompjuteri, najnovije ovo. Ajmo uzeti prošlogodišnje mobitele. Ne. Ima boljih, ima većih, ima skupljih. Dok ne god se, brate i sestro, djeco i odrasli, učimo materijalizmu, da bi dobili povjerenje, to će nam na kraju biti utek. Zato, dragi roditelji, učite svoju djecu kako je lijepo darovati srce. Učite svoju djecu kako je lijepo darovati dušu. Je to riskantno, je to opasno, ali je to plodonosno, jer to radi naš Bog. On uvijek daruje svoje srce. On uvijek daruje svoju dušu. Znam da mnoga djeca danas znatiželjno čekaju kad će doći Sveti Nikola. Ma Bog nam je darovao Svetog Nikolu i Svetu Lucu. Sljedeće nedjelje ćemo posebno radosno obilježiti spomen vrijednosti naših majki, materice. Bog nam je dao majke, Bog nam je dao očeve, Bog nam preko tih prekrasnih ljudi i darova daje sebe. Kad bi mi naučili od Boga se tako darivati, onda bi zbilja u ovom svijetu bilo više mira, više dobra, više ljubavi. Zato Ivan Krstitelj u pravo vrijeme
kako nam crkva izabra, govori, poravnite put gospodinu, poravnite mu staze. Neka se svaka dolina ispuni i svaka gora i brežuljak neka se slegne. Neka se ono što nedostaje popuni, a ono što strši, previše strši, neka se poravna. Jer nešto što bi bilo najljepše za Božić koji nam dolazi, bilo imati ljude pored sebe. Amen.